Deponiji na Uborku istekla je dozvola, novu nije dobila, a deponija nije ni zatvorena. Mještani okolnih naselja ne odustaju od svojih zahtjeva. Kako su i najavili, blokirali su deponiju. Kamioni sa smećem vraćeni su sa ulaza. Njihova poruka je jasna. Jasna i glasna. Zatvorite Uborak. Premijesti ga na drugu lokaciju. To je jedino i osnovno. Mada dozvola deponije nije produžena, odnosno taj postupak je obustavljen do dostavljanja kompletne dokumentacije, iz Vlade Federacije su preporučili da se odlaganje otpada ne prekida, kako su obrazložili u interesu javnosti, ali uz inspekcijski nadzor. U inicijativi Jer nas se tiče traže jamstva od gradskih vlasti o zatvaranju ove i pronalasku lokacije za novu deponiju. Mi smo, kažem, ponovo raspoloženi da damo pola godine ili godine dana da se nastavi ovdje odlaganje uz čvrstu garanciju pismenu poslije godine dana da ovdje deponija više neće biti. Pošto ova deponija nema ni jedan validan papir, znači nema ni jedan dokument na osnovu čega može raditi, i to ne od juče, nego od februara mjeseca. Zbog najavljenih blokada, gradska uprava Mostara zatražila je od policije poduzimanje mjera da blokada bude spriječena. Policija se oglasila priopćenjem kojem navodi kako će poduzeti sve zakonom predviđene mjere na očuvanju javnog reda i mira, nesmetanog odvijanja prometa i funkcioniranja javnih službi. Mi smo uputili jedan akt prema Ministarstvu unutarnjih poslova da ministarstvo u okviru, naravno, svojih ovlaštenja poduzme odgovarajuće mjere da do blokade ne bi došlo. Upravo iz razloga da bismo spriječili ono što se dešavalo u šestom mjesecu ili tekuće godine. Policija može raditi svoj posao. Mi nećemo se suprotstavljati policiji, nismo mi huligani, nismo mi ovdje došli da se tučemo. Mi smo ovdje došli mirnim protestima da ukažemo vlastima da ne može ovako trovati više narod. Iz inicijative su poručili kako će blokada deponije trajati do daljnjih, odnosno dok ne dobiju jamstva o zatvaranju i pronalasku nove lokacije za deponiju.